znaš da te boli ništa, u životu mene boli samo ako sam negdje stvarno zgriješio, ako ja sebe ujutro mogu pogledati ispred ogledala, ako znam da sam čisto, da me uopće nije briga ko će što reći. Mi smo znali od početka da će biti ovako nešto. Dakle, ona je bila priča da ćemo se prodati HDZ-u, sad smo bila ova situacija sa ovim upravnim vijećem, sad smo već u SDP-u i tako će oni tući loptice na lijevu desnu stranu cilju, jer nas uopće nije briga, mi iz ovoga sigurno izlazimo čisti nakon 4 godine, niko od nas se neće prodati. To mogu, koliko god ljudima to bilo čudno za čut, nema šanse da će se dogoditi, to su prijatelji između sebe i ostajemo na onih 1000 kuna vijećničke naknade, s tim da moramo svakodnevno odgovarati na brojne upite nezadovoljnih građana, izlaziti na teren i raditi i proučavati ove spise koji su dostojni nekakvih doktorata prije gradskog vijeća.